Što se mene tiče, nakon ovog perioda koji će da prođe, mi ćemo otvoriti raspravu unutar stranke. Moj mandat je uvijek na raspolaganju. Kao predsjednik stranke imam najveću odgovornost, to se podrazumijeva, ali članovi predsjedništva su imali identičan stav. Znači, moja definitivna odluka je znači da se podnosi ostavka organima stranke.